Veliki sajam malih okica okupio je danas na Korzu mnoštvo djece i njihovih roditelja u potrazi za nekom od izvanškolskih aktivnosti. U tijeku je drugi veliki sajam malih okica. Nastavljamo tradiciju. Sajam je za sve male okice koje žele nešto novo upisati tijekom nove školske godine uz vrtić ili školu. Je li to glazbena aktivnost, sport, strani jezici, ples ili možda robotika? Mi danas predstavljamo Yamaha Music School u Rijeci. Nudimo programe za djecu i starije, ali danas baš prvenstveno ćemo raditi radionicu za najmlađe. Upisi su nam već krenuli u 7. mjesecu, većinom smo skroz sva naša upisna mjesta popunili. Ovdje smo zapravo da podržimo ovaj predivan projekt i sajam za djecu, tako da zapravo podržimo našu prijateljicu koja ovo organizira. Mi smo Young Engineers Rijeka i provodimo STEM radionice sa naglaskom na robotiku. Dakle, gradimo robotičke konstrukcije, pripremamo male robotiće koje nekako smještamo u svakodnevni život. Rijeka i okolica nude kvalitetne sadržaje za djecu koje je na trgu 128. brigade predstavilo 10 izlagača. Komuniciramo s djecom, pokazujem im lutke. Ja osobno razgovaram s njima, vidim da li su pogledali što i što mogu pogledati sljedeće godine. Tako isto i sa roditeljima, da onim kišnim, pogotovo kišnim danima mogu doći u kazalište lutaka kod nas ne propušta. Osim na štandovima gdje možete upoznati te aktivnosti, možete sudjelovati, tj. Male okice mogu sudjelovati na radionicama. Tijekom cijelog dana, svakih pola sata se održava druga radionica. Također izazov predstavlja i odabir savršene rođendaonice koja će osigurati nezaboravne uspomene. Djeca se zabavljaju rješavajući zagonetke, tražeći tajne šifre, koristeći logiku, timski rad, evo, potpuno drugačije nego što su roditelji navikli. Radimo već 3 godine i djeca su oduševljena. Našlo se tako na ovogodišnjem sajmu za svako dijete ponešto i sigurni smo da nakon ovoga roditelji neće imati dileme oko izbora vanškolskih aktivnosti za svoje male okice.